think you should. Quando devi rimanere star tu. Buca un jedna, drugo mjesto. Znači 8 minuta plus 1 krug, Buka je na drugom mjestu, pobjednik u prvoj vožnji, tako da vidjet ćemo sad kako će se. Pobjednik ovoj vožnji je ukupno pobjednik. Znači naprijed Peugeot V6 protiv rednog četverocilindričnog Opela. Staza je uska, mislim da jedina nekako šansa za preticanje je upravo ta ciljna ravnina. Mislim da Bukal samo strpljivo mora pratiti Voroša. I nadati se da će ovaj pogrešiti. Jantovek Marković. Krenula igra Matije i Miša, Boroš zna. Kratko je. Ima ravnina je prekratka za nema svoje zbiljnje pitmo. Davor, drugi put.